Može. Prvo ću tebe poslušati. Dobar večer svima i dobrodošli u Galeriju Forum. Za one koji me ne znaju, ja sam Peđa Gavrilović, voditelj Galerije Forum. Hvala vam što ste došli na promociju moje knjige Konkvistadori s Kristom. Zahvaljujem i svom izdavaču koji predstavlja Sejid Serdarević. Zahvaljujem i svojim promotorima Jagoru Bučanu i Sibili Petlevski. I ja sam stvarno ganut što mi je dana prilika da napišem jednu knjigu, eseističku knjigu o slikarstvu, ono je zapravo što mene najviše zanima u likovnoj umjetnosti. A budući da me likovna umjetnost najviše zanima u životu, mogu reći nešto što me najviše zanima u životu. Toliko od mene za sada, ja bih prepustio riječ Sejidu Serdareviću i to je to za sada. Hvala Feđi. Dakle, meni je jako drago da smo ovdje u ovoj kultnoj galeriji i jako mi je drago da upravo Feđinu knjigu predstavljamo ovdje. Kada smo prije više od 3 godine krenuli u ideju, u prve razgovore oko toga da Feđa napiše ovu knjigu, bilo je to, dakle, prvo bio jedan razgovor, ja sam normalno pratio šta Feđa piše i tako. Jedan razgovor je bio sa Miljenkom Jergovićem i onda je nekako Miljenko rekao pa možda bi bilo dobro da Feđa napiše knjigu i onda sam ja nazvao Feđu i onda smo krenuli te razgovore, pregovore. Tada Feđa još nije vodio Galeriju Forum, a nekako se u međuvremenu sve to poklopilo. U međuvremenu je Feđa objavio jednu knjigu kritika svojih i meni je drago da smo ovdje i opet vjerujem da nije bilo planirano da bude ova izložba sada tu, da nas okružuju upravo ove slike, da kada uđemo, da nas tu dočeka Đuro Seder, jednako kao što Đuro Seder otvara monografiju i ovu knjigu Konkvistadori s Kristom. Dakle, Feđina knjiga, meni je bilo jako drago, iako ja nisam povjesničar umjetnosti po struci, čitati, uređivati ovu knjigu, sa Feđom zapravo puno raspravljati o tome i kada je Feđo poslao konačni tekst knjige, ja moram priznati da sam bio jako zadovoljan. Dakle, već bilo je jasno iz Feđinih kritika da je riječ o autoru koji ima i širok zahvat i koji jako dobro poznaje materiju. Međutim, u jednoj ovakvoj knjizi gdje je potrebna i dulja koncentracija na tekst i jedan, dakle, kompletan uvid, tu se pokazuje da je Feđa možda jedan od naših ponajboljih mlađih kritičara, povjesničara umjetnosti. Feđa u ovoj knjizi zahvaća jedan široki raspon slikarstva, ali prije svega koncentrira se, i to je nešto što ja mislim najvrijednije od svega, na svoju generaciju, odnosno generaciju koju on prati, dakle najmlađe slikare, neke od njih možemo također vidjeti ovdje izložene, što me isto veseli. Najviše prostora posvećuje Stipanu Tadiću, što me isto ne čudi s obzirom na njihovo prijateljstvo koje ih veže, o kojem zapravo Feđa i piše vrlo otvoreno. Ja mislim da je ovo jedna, prije svega, iskrena knjiga, da je ovo knjiga koja pokazuje autora koji će moći pratiti, koji će pratiti ne samo svoju generaciju, nego i nadolazeće generacije, a čini mi se da je važna upravo zbog te generacije naših najmlađih slikara koji su s jedne strane, pokazuje se i po izložbama, po njihovom pristupu slici i slikarstvu, da je to generacija od koje možemo mnogo očekivati i mislim da je jako lijepo kada se pojavi uz slikarsku generaciju i kritičarsko ime koje ih prati, koje ih ocjenjuje, koje ih potiče, koja s njima zajedno zapravo raste i stvara scenu. U tom smislu čini mi se da smo opet došli do jedne situacije da imamo i slikarsku scenu i čitav niz stvari. Mnoge stvari su pokrenute
zadnjih godina i mnoge stvari su se promijenile od nekog vremena prije. Ja se sjećam kada smo mi završavali studij, to je bilo u 90. godinama, onda smo isto imali osjećaj da se svašta otvara. Mnogi od tih autora koje smo mi tada pratili su i ovdje spomenuti, tako da čini mi se da je jako dobro da svaka generacija i da nove generacije uvijek imaju i kritičare i knjige, a to je nešto što se zapravo relativno rijetko kod nas događa. Obično likovne knjige, likovne monografije, knjige o sceni izlaze sa 30, 50 ili više godina zakašnjenja i na neki način zapravo nemamo pravi uvid u ono što se događalo. Nije to samo riječ sa slikovnošću, tako je sa književnošću, tako je sa mnogim stvarima kod nas. Tako da je ova knjiga, čini mi se da će biti jedan dobar dokument vremena s jedne strane, ali s druge strane ona je nešto što nas, koji smo suvremenici, koji to pratimo, daje nam mogućnost da zastanemo, da pročitamo i da sa Feđom se možda ponekad uhvatimo i u polemiku. To je isto nešto od čega Feđa ne zazire i to je isto jako dobro jer nam je jedan zdravi dijalog zapravo jako potreban u ovim našim monološkoj kulturi. Evo, ja bih toliko za mene od sada. Kao izdavač i kao izdavač mi smo jako sretni da je ova knjiga izašla upravo sada, da su odlične reprodukcije u knjizi, da je dakle cijela, da je i cijela ta s tehničke strane, što je jako važno za kada govorimo o likovnim knjigama, da je to jako dobro uspjelo i na tome zahvaljujem i našem cijelom timu, i grafičkoj urednici, prilomašci Maji Glušić, autoru naslovnice, naslovnicu Stipen Tadić, a autor naslovnice Mislav Lešić, također mladi slikar koji kod nas zapravo radi čitav niz naslovnica. Evo, ja bih za sada toliko. Ovo smo zamislili se dakle, da nakon mene govore dvoje profesora sa dvije različite akademije. Onda bih ja postavio i Feđi pokoje pitanje. Dakle, ja bih prvo zamolio Jagora Bučana, slikara i profesora na Likovnoj akademiji, da nam on kaže kako je on iščitao, vidio ovu knjigu i zapravo kako i ove svoje studente na neki način vidi u ovoj knjizi. Dobro večer svima, želim. Dakle, zahvalio bih se prije svega Feđi što me stavio u ulogu prije svega recenzenta, onda i osobe koja bi trebala reći nešto o knjizi, jednako tako i Sejdu. Kao što je Feđa neki dan rekao u intervju, čini mi se u Nacionalu, da ovo nije antologija, iako ima sve elemente antologije, budući da je riječ, kako sam kaže, jednome posve individualnome pristupu u hrvatskoj suvremenoj slikarskoj sceni. U tom smislu, nota bene, ako se ne varam, večeras se vrlo blizu predstavlja još jedna antologija. Tonkova, nije li? Tonko je recenzent drugi. Drugi već ima jedna antologijska večer, tako reći. Knjiga koja, eto, ja bih, naime, kao što se Feđa ne zazire uloge nekoga koja je vrlo subjektivan u svome pristupu slikarskoj sceni, tako ja ne mogu pobjeći od jednako tako činjenice da sam jedan vrlo subjektivan čitač, pa bih s vama podijelio svoje dojmove i utiske. A pošto sam ih bio zabilježio, nadam se da mi nećete zamjeriti ako ih pročitam. Knjiga koju večeras predstavljamo završava ovim riječima. Slikarstvo je spoznaja nesvodiva na riječi, a snažno fizički prisutna. Ona zahtjeva istovremenu prisutnost i autora i promatrača u dijelu, odnosno njihovu nedjeljivost. Tu bih završnu misao izdvojio kao uvod u ovaj prikaz. Htio bih naime pokazati da se u njoj krije nekoliko bitnih smjernica za razumijevanje autorovog pogleda na panoramu suvremenog hrvatskog slikarstva. Feđo Ravilović se kao likovni kritičar afirmirao oštrim i neuvijenim sudovima. Kao izraziti polemičar, lačao se nezahvalnog zadatka da zagovara slikarstvo u slikarskom dijelu nespomnim vremenima.
Nije se pri tome libio izvršiti svojevrsnu vivisekciju naše likovne scene, tako rečuš rezajući na živo, zasjecati u njeno tkivo i time odjeljivati žito od kukolja, dobro od lošega. Tako zacrtana uloga nije nimalo zahvalna, i to najmanje iz tri razloga. Prvo, zato što se estetske prosudbe ne mogu temeljiti na objektivnim, egzaktnim uporištima. Iz te činjenice proizlazi subjektivnost i proizvoljnost svakog vrijednosnog suda. Drugo, zato što jezik sam po sebi nije u potpunosti kadar proniknuti u slikovitu narav slike. Jezik i slika dva su zasebna reda pojava koja se nikada do kraja međusobno ne mogu proniknuti. Treće, kada se reže na živo, neminovno se zasica i u zdravo tkivo. Pri tome se ponekad znade desiti da se, slikovito rečeno, odstrani upravo vitalni dio organizma. Feđa Gavrilović se utoliko samovoljno postavio u nezahvalnu poziciju onoga koji riječima presučuje i odjeljuje, onoga koji se pri tome oslanja na autoritet vlastite individualne prosudbe. Upravo iz tog razloga navedene završne riječi knjige predstavljaju stanoviti kuriozitet. Reklo bi se da ove kritičare oštricu svojega noža ulaže natrag u korice upravo u onome trenutku i na onome mjestu na kojem bi trebao zadati završni udarac. Umjesto da u završnici eseja potvrdi poziciju moći koju kao antologičar obnaša, Feđa uzmiče i slikarstvu daje završnu riječ, a svoju kritičku poziciju izjednačava sa neutralnim, autonomnim, anonimnim promatračem. Slikarstvo doista jest spoznaja nesvodiva na riječi. Slikarsko djelo zaista zahtjeva istovremenu prisutnost i autora i promatrača u djelu, odnosno njihovu nedjeljivost. Stoga, tom završnom konstatacijom, Gavrilović nastoji iskazati pravu mjeru svoje prosudbene moći. Nastoji iskazati, naime, mjeru vrline. Zašto sam našao za shodnim uvodno istaknuti tu činjenicu? Zato što knjige poput ove redovito postavljaju pitanje utemeljenosti baš tog i takvoga odabira. Ova knjiga jest svojevrsna antologija, a svaki antologičar kroji vlastiti prikaz umjetničke scene. U vidiku koji uspostavlja, on izdvaja jednu, a odbacuje drugu. Istina, autor je u nedavnom razgovoru za Nacional istaknuo da ova knjiga nije antologija suvremenog hrvatskog slikarstva. Naglasio je kako je riječ o posve osobnom, individualnom odabiru utemeljenom na osobnim sklonostima. Zaista, antologičari ne motre područje svoga interesa sa kakvoga Olimpa odakle se nudi posve objektivan i neutralan pogled. Antologičar je pojedinac koji, unatoč imperativu objektivnosti, ne može izaći iz kože vlastitoga subjektivnog suda, a u ovom slučaju to niti ne želi. Ova knjiga utoliko doista jest posve osoban presjek novijeg hrvatskog slikarstva, presjek koji je napisan u određenom ključu, a taj ključ krije se u navedenim završnim riječima knjige. Slikarstvo je pojava nesvodiva na riječi, a snažno fizički prisutna. Feđa nastoji demistificirati uloge koje obnašaju obje strane u interesnom braku između umjetnika i kustosa. Povjesničari umjetnosti najčešće mistificiraju protokole ophođenja koji pripadaju takozvanom svijetu umjetnosti. Umjetnici pak istodobno mistificiraju svoju povijesnu ulogu i utjecaj. Utoliko je on u pravu kada kaže da hrvatska umjetnost pati od kompleksa avangarde, odnosno da se trudi biti pametna i da se trsi davati poruku koja treba biti veća od života. On u svojem odabiru ističe one slikare koji su slikarstvo rasteretili od imperativa povijesnog napretka, od nihilističkog samozatajivanja, od konceptualnih i postkonceptualnih sofizama. Prikazuje one autore koji su se slikarstvo vratili sa zamjetnim udjelom elana, s povjerenjem u slikarski metije, s nakanom da ukažu na transformativni potencijal slikarstva. Konačno, izdvaja slikare koji su odlučili ostvariti i u gledatelja polučiti užitak u slikarstvu. A taj užitak počiva na jednostavnoj pretpostavci, na pretpostavci izraženog intenziteta. Na tome tragu Gavrilović i sam tekst knjige piše u ključu intenziteta. Autor je retorički zaigran, mjestimice koristi upravni govor, konkretne slikarske prizore tumači kao personifikaciju suvremenog slikarstva. Pri postavljanju povijesne dijagnoze slikarstva poigrava se sa motivima smrti i uskrsnuća. Ukazuje na bauk realizma i anakronizma. Priziva mit o Sizifu da bi ukazao na martiri besmisla
koji je bio brendiran kroz galerijske sustave, osobito u drugoj polovici 20. stoljeća. Obnovu slikarstva sagledava na primjeru pojedinaca koji su se vratili zadovoljstvu slikanja, koji su iznova afirmirali estetsku dimenziju slike, onima koji su iznova ovladali izraženim učincima umjetničkog djela. Pišući o zanimljivim i poticajnim djelima, Gavrilović i sam piše zanimljivo i poticajno. S lakoćom ostvaruje kontakt sa čitateljem, nudeći mu privlačni horizont očekivanja. Okretno razvija pripovjednu nit i jasno poantira njezin smisao. Uspjeva u svakome dijelu izlaganja zadržati svezu sa cjelinom svoje autorske nakane, ne uskraćujući pri tome čitatelju pogled na raznovrsne pojedinosti koje zatiče u panoramskom prikazu. Iako se ne moramo složiti sa svim uvidima i zaključcima koje nam podastire, on uspijeva u tome da izloži koherentnu viziju fenomena što ga razmatra. Ova knjiga ujedno je i kronika u kojoj autor pomno kontekstualizira tendencije i slikare o kojima govori. Kronika koja specifičnosti lokalne hrvatske scene sagledava na podlozi globalnih utjecaja. Riječ je o pojavama poput transavangarde, novih divljih, Sačijevoga trijumfa slike i slikarskih, odnosno slikarevih slikara. Gavrilović razmatra čimbenike koji su doveli do iznova uspostavljenog entuzijazma spram slikanja, pri čemu ne isključuje i unutarnje aspekte toga iznova razvijenog instinkta, odnosno intuicije za obnovljene slikarske moći. Te unutarnje aspekte ne libi se dovesti u vezu s mistikom, odnosno sa misticizmom, temeljem kojih individualna stremljenja neočekivano ostvaruju univerzalnu međupovezanost. Na tako postavljenom razvoju već je moguće posve raznorodne slikarske poetike i njihove autore prikazati u logički povezanome slijedu. U raznoliko paleti prikazanih pojava svaki autor ima svoju zasebnu nišu, koju Gavrilović dubi u konceptualnom zaslonu koji ih sve zajedno povezuje. A taj koncept počiva na poimanju slikara kao konkvistadora, kao onoga koji svojim tistom nastoji proširiti spoznajne horizonte. Onoga koji se zove autorom u smislu izvornog značenja tog latinizma. Autor je nam je bila funkcija rimskog vojskovođe koji je svojim osvajačkim pohodima uvećavao rimski imperij. Ideja uvećavanja prinosa nekog novuma nije nužno povezana sa pojmom avangarde, odnosno prethodnice. Uvećanje, odnosno obogaćenje, može biti ostvareno i u okvirima postojećega, odnosno poznatoga. U tim okolnostima autori su upravo pojedinci, individualci koji svojim vlastitim senzibilitetom otkrivaju neostvarene mogućnosti što su ostale zacrtane u okvirima slikarske poetike. Ponekad je riječ o narativnim aspektima slikarskog prikazivanja, drugdje se pak radi o eksperimentima u okvirima slikarske forme ili pak tehničko-tehnološki datosti. A gotovo je redovito riječ o osobitom fenomenu. O fenomenu oblikovanja poetske slike. Poetska slika, naime, može imati posve različite forme očitovanja, pa tako i onu hibridnu. Poetska slika je dakako pojam posuđen iz teorije književnosti. Tarkovski ga primijenio jednako uspješno u svojoj teoriji filma, a obje teorije jednako su primjenjive i na fenomen slikarskog djela. Tako je zajedno sa Tarkovskim moguće reći da poetska slika u slikarstvu ukazuje na nešto nedjeljivo, neuhvatljivo, neizrecivo i zagonetno. Ona unatoč pojedinačnom karakteru slike može izraziti ideju cjelovitosti. Štoviše, nije riječ o ideji, nego o realizaciji cjeline. Što je poetska slika konkretnija i preciznija, time je više jedinstvena i individualna, a shodno tome i bliža smislu istinitog, odnosno idealu istinitog. Zato Tarkovski sa punim pravom takva svojstva poetske slike povezuje sa pojmom realizma u umjetnosti. Realizam je, prema njemu, dakle, prema Tarkovskome, težnja ka istini. A ta težnja je posve ostvarena u realizaciji poetske slike. Točnije, u paradoksu poetske slike, paradoksu koji povezuje ono što je tipično, općenito, s onim što je posebno, odnosno zasebno. Mislim da u tom smislu treba shvatiti pojam realizma kako ga rabi Feđo Gavrilović. Ukoliko taj pojam shvatimo u doslovnome smislu riječi, onda on postaje, a ne ostaje, puka posuđenica iz teorije književnosti. Uvozni pojam koji se u slikarstvu izjednačava sa doslovnošću opaženoga. Ako ga međutim shvatimo na način kako to čini Tarkovski,
onda realizam naprosto znači mogućnost dosizanja onoga istinitoga. Utoliko, sintagmu novi hrvatski realizam ne bismo trebali shvatiti kao takozvanu obnovu realističnog prikazivanja stvarnosti koja nas okružuje. Ne. Riječ bi bila o obnovi mogućnosti da slika bude kadra izraziti ideal cjelinu, ideal istine, ideal lijepoga. Kao što bi rekao Tarkovski, realizam je stremljenje ka istini, a istina je uvijek prelijepa. S ovom idealističkom provokacijom završio bih svoj prikaz i još jednom pročitao završne riječi knjige. Slikarstvo je spoznaja nesvodiva na riječi, a snažno fizički prisutno. Budući da je slikarstvo spoznaja nesvodiva na riječi, na nama je da se otvorimo za njegovu fizičku prisutnost. Čestitam ujedno Peđi Gavriloviću i Sejdu Srljaviću što su za nas ovu knjigu učinili fizički prisutnom. Hvala Jagoru na ovom divnom prikazu. Ja bih sada zamolio Sibilu Petlevski, pa je s jedne strane naša uvažena pjesnikinja, s druge strane prozaistica i eseistica, s treće pak strane profesorica na Akademiji dramske umjetnosti, a s četvrte strane, i ne najmanje važne, jednako tako kćerka dvaju velikih slikara, Gordana Petlevskoga i Biserke Baretić, koji su oba dva spomenuti u ovoj knjizi, da vidimo kako je ona opet iz svoga jednog drugog kuta iščitavala i vidjela ovu knjigu Feđe Gavrilovića. Hvala. Prvo sve vas pozdravljam. Nakon ovako izvrsnog govornika, doista ne prostaje mi drugo nego uzeti potpuno drugačiji pristup, što mi neće biti teško jer moja profesija je prije svega dramaturška. Znači, dramaturgija pogleda je nešto što je glavno očište i mojeg pristupa ovoj knjizi koja me je osvojila. Kao što konkvistadori s kistom osvajaju u smislu snalaženja unutar kulturološke sredine u kojoj istovremeno smo prisutni i odsutni, istovremeno pripadamo ovome svijetu i vraćamo se na temelje iz kojih se slika također kao i knjiga slikom hrani. Zbog toga što gledanje je gledanje umjetnosti koja je stvarana prije nas, ali i prostora koji su oko nas i naravno i odnosa u kojima smo smješteni. Tako da temeljni paradoks koji je paradoks materijalne prisutnosti i često povijesne odsutnosti kod onih autora o kojima tipični povjesničari pišu, dakle najbolji autor je uvijek mrtvi autor, sigurnost pisanja o mrtvim autorima i poetikama koje se mogu lijepo složiti u stilističke ladice ili u povjesničarske doktrine pristupa umjetnosti, to bi bila jedna linija manjeg otpora i zapravo rekla bih da me ova knjiga osvojila i Feđa me osvojio lakoćom pisanja, ali istovremeno potkovanošću i svim onim aspektima koji čine grunt, ja bih rekla, dobroj observaciji kretanja na likovnoj sceni. Ja sam isto tako nešto zapisala, međutim odlučila sam sad više govoriti, dakle pročitat ću vam samo neke od dijelova iz svojeg eseja, jer bi inače sve previše dugo trajalo, a na kraju možda i nije toliko relevantna pozicija dramaturga pogleda. Jer dramaturgija pogleda je s jedne strane važna, s druge također je bitno staviti Feđu Gavrilovića u kontekst zaista likovne kritike kakva se piše kod nas. Ali ako bismo ga stavili u kontekst likovne kritike kakva se piše kod nas, onda bi izazvao veliko čuđenje u našem malome svijetu. Zbog to, ne samo zbog toga što je riječ o jednom britkome jeziku, o čovjeku koji je možda iznenadio onda kad se zauzimao za novi realizam, međutim u ovoj knjizi taj realizam opisuje i vratit ću se tome terminu koji ni na koji način iz njegove perspektive nije isključiv. U međuvremenu, od kad sam zapravo vidjela otvaranje te izložbe i kad mi je bio antipatičan, do sada vidjela sam taj jednu puninu razvoja kritičara koji posjeduje veliku moć dramaturgije gledanja.
U posljednje vrijeme sam čitala i neke, da se vratim ovoj tezi zašto je on čuđenje u našem likovnom svijetu. Zbog toga što je to, unatoč britkome jeziku, ja bih rekla, jedan empatijski kritičar. On suosjeća sa onima, sa onim što sugledava. On je promatrač i istovremeno onaj koji kroči pejzažima suvremene likovnosti u Hrvatskoj i itekako je svjestan svih onih mogućnosti, ali i propuštenih mogućnosti u kojima se na hrvatskoj likovnoj sceni često događalo, su se događala sušna razdoblja u kojima od silnoga straha da točno fiksiramo ono što se događa u tome trenutku. Vani smo zapostavljali ono što se događa ovdje kao život tkivo razvoja hrvatske likovnosti. Da se to ne bi dogodilo, on je krenuo sasvim, reklo bi se, nepretenciozno, a drugi bi rekli agresivno. Znači, možemo odabrati između nepretencioznosti i agresivnosti, a vidjet ćemo zašto. Odabrao je svoju generaciju zbog toga što je to empatijski pristup u kojemu se ne vrednuje, nego se sugleda likovnost. Zajedno se kroči prostorima i zajedno sa konkvistadorima s kistom pokušava se vidjeti na koji način se te osobnosti snalaze u krajolicima duha i bespućima nerazumijevanja likovnosti, što se više puta pokazalo na ovim prostorima. Način na koji se zanemarivalo žive generacije slikara je nešto što je poslovična boljka ove sredine, tako da je time važnost ove knjige upravo u davanju potiska onoj generaciji s kojom lako može supatiti, jer je sugledač i sušetač ovim krajolikom u kojima konkvistatori osvajaju kistom. Međutim, za razliku od mnogih mlađih autora koji bi se onda zadržali na toj, ja bih rekla, na toj generacijskoj razini, i on je i umješan u otvaranju tih perspektiva puno šire od generacijske perspektive. Dakle, postavio je situaciju u svijet, postavio ju je kod nas, napravio je jedan dijalog iz sebe u odnosu na generaciju mlađih slikara, ali na takozvanu visoku modernu hrvatskog slikarstva, među kojima su i neki još uvijek živi, poput recimo Biserke moje majke. Tako da i tu sam mogla osobno vidjeti taj empatijski odnos jednog kritičara koji raspolaže svim onima, a šta ćemo reći onim što je potrebno. Znači, ja bih podijelila te neke pristupe na formalnu analizu. Znači, najčešće bi imali formalnu analizu koja raščlanjuje uporabu elemenata umjetnosti i niže pojmove, analizira liniju, oblik, prostor, vrijednosti, razne valeve, boje itd. Druga bi bila stilistička analiza, kao naravno i u književnoj kritici. Tu bi se rasprava vodila o objektu, likovnom objektu u kontekstu njegovog stilskog razdoblja, i suvremena umjetnost bi se pokušavala postaviti pošto poto u mider nekakvih likovnih kanona, odnosno stilističkih razdoblja. Zatim, mogla bi to biti i analiza pokroviteljstava različitih, ja bih rekla mecenatstva, načina na koji su se kupovala ta umjetnička djela, kako su ona kotirala na tržištu, kako su neka nestajala zbog toga što ih se nije moglo sagledati kao produkt. On će se osvrnuti naravno i na taj aspekt. Zatim, mogli bi govoriti o ikonografskoj analizi, što se također ovdje pojavljuje. Znači, koja je ta namjera iza simbola, kako na to utječe isto tako naš kulturološki kontekst, kontekst u kojemu se djelo percipira u određenoj situaciji, u određenoj sredini. Na kraju bi to mogla biti i čisto teorijska analiza ili uže kritičarska analiza, međutim, sve od ovoga je prisutno, a ništa od ovoga nije, ja bih rekla, uklesano u stijenu kritičarskih odabira kod ovoga autora. Kad govorim o kritičkoj i teorijskoj analizi, ova vrsta analize bi se odnosila na umjetnički objekt, na njegovu društvenu, povijesnu ukotvljenost, na sve te okolnosti koje bi mogle dovesti do razvoja, odnosno i do stagniranja kod određenih likovnih kritičara.
kršćana. Čitajući u posljednje vrijeme neke novije studije, koje su prije svega bile fenomenološke studije, ja sam došla do zanimljivog zapažanja da je ovo ne samo samo fenomenološki pristup likovnosti, nego i fenomenologija samoga kunst historičarskog pogleda. Znači, tu je autor, kada analizira druge, analizira istovremeno i sebe. I to je možda i najveća vrijednost ove knjige. Sad ću vam citirati nešto. Kaže Didi Haberman u jednom od novijih eseja pred koju godinu objavljenih: kad god smo ispred slike, ispred smo vremena, kao da smo u Kafkinoj priči i mi smo pred slikom kao pred zakonom, ali kao pred otvorenim vratima. Ne skriva ništa od nas, sve što trebamo učiniti je ući, svjetlost nas gotovo zaslijepi, drži nas u pokornosti, otvorenost je tu. Ali ne govorim, kaže Didi Haberman, ne govorim o vrataru koji bi zatvorio ta vrata za nas i propuštao tek one koji bi bili poželjni da budu propušteni. Tu nas zadržava sama slika, ona nas tjera natrag da gledamo, da žudimo, da čekamo ispred vrata kao ispred vremena. Ali kako je to vrijeme? Koja je ta plastičnost? Koji su to lomovi? Koji su to ritmovi i vremenski skokovi koji mogu biti u pitanje u ovom otvaranju slike? Prije nego što sam pročitala ovo divno zapažanje Didi Habermana, moja metafora za ulazak u sliku bila je površinska napetost, kao kod vode, gdje jednostavno postoji mogućnost uskočiti u sliku, ali postoji nešto što nas može slomiti ukoliko nismo u stanju na pravilni način izvršiti urod. Ovaj autor je, reklo bi se da ima svoja ekskluzivna mišljenja, da bira neke autore koji su njemu bliski, da je možda isključiv, međutim, posjeduje vrlo jasan i vrlo s pokrićem napravljen način urona u sliku. Znači, kako će on uskočiti u sliku, to je posebno dobro napravljeno, a pošto je moja profesija, dramaturška profesija, rekla sam unaprijed da je ova knjiga dramaturgija gledanja, onda mogu pohvaliti i dramaturgiju pisanja ove knjige. Znači, ona je, koje su povijesno-kritičarske, stilističke zavrzlame ujedno otvorene i za one ljude koji nisu unutar profesije? Pa malo koje. Odgovor je da malo koje, zbog toga što vi imate tu teorijski snažno nabijenu tradiciju pisanja o likovnosti, koja, moram reći, zna se ponekad dogoditi da je samo na površini jaka i duboka, a ispod te površine nalazi se zapravo nešto što tek u prijevodima pokazuje koliko je riječ o površnoj i samodopadnoj kritici kod nekih autora koji su i pisali i kod nas, ali i vani. Zbog toga što često kad prevedete tehničke termine na druge strane jezike, onda odjednom se pokaže da to nisu uopće tehnički termini, nego internacionalizmi. I da je kompletna, otprilike polovica teksta, besmislena. I da uopće nije riječ o analitičkom uronu u tekst, analitičkom instrumentariju koji bi se sustavno gradio na hrvatskoj sceni, nego obaljezgani, oprostite. Zato, naravno, čast izuzecima, zato ovakav jedan autor je dobro došao. I tu ću sad polako privoditi kraju, još ću vam neke ulomke možda pročitati, jedan ulomak baš ovog autora koji sjedi pokraj mene, ali prije toga bih rekla da je jako, jako bitna, kao što je ova pismenost, odnosno opismenjavanje, tako je potrebno i opismenjavanje u likovnosti. Jedan isto tako noviji autor je smislio termin picturacy kao literacy. Nisam pronašla, znači likovna pismenost bi bilo otprilike naš prijevod. Zato ova knjiga je jedan doprinos likovnoj pismenosti za ljude koji nisu duboko u struci, koji nisu u stanju nositi se sa egzibicijama stila koje promašuju istinski uron u umjetničko djelo i koje žele jednostavno. Zadnji puta smo kod nas imali
možda razgovor od jednostavnosti pred puno, puno godina, kad su još nekad moji roditelji i kritičari koji su ih pratili u svojim školama čitali Renaka. Pa Renak, kad ga uzmete u ruke, zapravo Apollo je jedna, reklo bi se, bezvezna knjiga. Zbog toga što je tako jednostavna, što jednostavno prenosi jedna dopadljiva predavanja koja su htjela generacije likovnjaka i likovnih kritičara privesti ka gledanju. Znači, privesti nekoga ka gledanju je možda dužnost danas koju ova knjiga u svakom slučaju uspjeva ostvariti. Još jedan zadnji punkt na kojega svakako moram staviti naglasak, a opet sam ga našla i kod nekih novijih kritičara, recimo Van de Waal u eseju ovako se postavlja jedna interpretativna pozicija u kojoj interpretativna uloga je duboko sljubljena sa osobnim iskustvom. Iskustvom u kojem vi prosuđujete možda dijelo koje pripada nekoj drugoj epohi, ali ga prosuđujete u svojem kulturnom okruženju. I tu dolazimo do jednog zanimljivog zapažanja, u kojem, evo sad ću citirati, govori se o neizbježnosti anakronizma u umjetničko-povijesnim istraživanjima. Pokazuje se, recimo, da vlastiti opus jednog od tih novijih autora koji se bave fenomenologijom pogleda, ne samo fenomenologijom likovnosti, njegov vlastiti opis Fra Angelikove freske je utemeljen na poznavanju slike Poloka. Na sličan način Mike Bal pokazuje da suvremeno razumijevanje Berninijeve skulpture Svete Terezije ovisi i o razumijevanju moderne skulpture. Znači, tu postoji jedna transhistorijska pozicija i pretenzija da ćemo čisto sagledati likovno djelo je jedan apsurd. Likovno djelo supostoji s nama i kad je povijesno, ono postaje protagonist našega vremena, baš kao što i mladi ljudi koji sjede ovdje i koji proizvode te slike i koji su konkvistadori sa kistom, također mogu u jednome trenutku biti žrtva tradicionalnog razdvajanja materijalne prisutnosti umjetničkog objekta s jedne strane i povijesne odsutnosti autora s druge strane. Završit ću samo sa citatom koji je sam autor rekao, znači ovako je opisao svoju knjigu, čitatelj je sigurno do sada već shvatio da smisao ove knjige nije nabrajanje svih značajnijih hrvatskih slikara danas i njihovo kategoriziranje prema poetičkom ili generacijskom ključu. Umjesto toga želio bih prikazati panoramu današnjeg svijeta slikarstva u kojemu su se našli autori rođeni 80-ih. Riječ je o cijeloj slikarskoj generaciji koja se može protegnuti i na 10 godina i više sudeći po onom što vidim kod nekih autora rođenih početkom 90-ih koji su ili još na likovnoj akademiji ili su netom završili s izrazitim interesom za oživljavanje klasičnih postavki i mogućnosti slikarske umjetnosti. Njihovi prethodnici koje ću istaknuti, oni su na čijim su opisima, inicijativama ti slikari gradili svoje poetike i pozicije, ali protiv čijih su se utjecaja razmišljanja o slikarstvu isto tako i ustrajno borili. Dakle, to je prilog i bogoborstvu, prilog je i kroz bogoborstvo razvijanju, ja bih rekla, i neke empatije u dramaturgiji pogleda mladog slikara prema starijemu slikaru. Što je također potrebno zbog toga što jednog dana i mladi slikar bit će stari slikar, isto tako pasti će u ovaj procjep između materijalne prisutnosti njegovoga ili njezinog dijela i povijesne odsutnosti autora. Hvala vam. Hvala Sibili također na ovom uvidu. Ja bih sada, mislim da Feđi neće biti lako govoriti nakon Jagore i Sibila, ali ja ću ga pitati makar dva pitanja. Dakle, jedno pitanje je od te inicijalne ideje kada smo krenuli, koliko se zapravo u tebi mijenjao tekst, koliko je tekst postajao drugačiji da bi dobio ovu formu u kojoj je u konačnici se tu pred nama realizirala.
Pa budući da je izdati knjigu eseja o slikarstvu danas stvarno privilegija s obzirom i na situaciju u kulturi i izdavaštvu, onda sam rekao da ću odbacivati kompromise. Jer u samom početku sam mislio postoje neke stvari, kao što uvijek svatko ko je još uvijek u nekoj fazi učenja, svi su zapravo ljudi cijeli život u fazi učenja, postoje neke stvari koje se, ajmo reći, moraju spomenuti. Onda sam u jednom trenutku rekao ne moram apsolutno ništa spomenuti što ne želim. Što ne želim, što ne uklapa se u neku moju ideju ili se ne uklapa u nešto o čemu želim pisati. Ne moram se siliti. Ne moram se siliti da bi nešto prihvatio i da bi nešto razumio. Eto, to je recimo, odbacivao sam kompromise. S druge strane, u međuvremenu se postoji voditelj galerije. Dakle, to je jedna druga pozicija gdje sukreiraš na jedan drugačiji način likovnu scenu nego kao kritičar. Koliko je to utjecalo zapravo na pisanje ove knjige ili nije uopće? Pa mislim, moja funkcija voditelja galerije nije utjecala na pisanje knjige, ali to je također jedna sjajna prilika u kojoj mogu, pa ako ništa, dati priliku nekim ljudima da se iskažu svojim dijelima, producirati nečija dijela, dati priliku nekim, pa pogotovo volio bih i mlađim ljudima, kao recimo na ovoj izložbi koja je sada, da se okušaju u dijalogu sa nekakvom tradicijom. Evo, prva izložba ovdje mi je bila dijalog sa tradicijom kolorizma, ovo je dijalog sa Trtaljom, dakle jednim također starim slikarom. To je nekako, ajde, to je jedan od ljudi koji jako cijenim i u teoriji, i u poeziji, i u svemu je T.S. Eliot, jedna kontinuiranost i taj njegov citat, da je budućnost stara otrcana pjesma. Inzistiranjem na novom gubimo zapravo sebe, jer to je nešto na čemu, iz čega mi dolazimo i s čime se mi moramo, neću reći natjecati, ali s čime se mi moramo sučeljavati. I sada, dakle, prije nego što zaključimo i prepustimo čitateljima da čitaju knjigu i da uživaju u slikama i da iščitavaju i gledaju slike na drugačiji način. Moram te pitati, dakle, koliko ti je tvoje praćenje, tvoje generacije važno i dalje i koliko si ju zapravo, koliko ti je to zapravo bila i srž cijeloga tvog dosadašnjeg rada koji se zapravo na neki način manifestira? Pa mogu reći jako, jako važno. Jako, jako važno. Ja sam još od kad sam studirao na povijesti umjetnosti na Filozofskom, išao sam na akademiju, tamo sam upoznavao i starije slikare i slikare koji su bili moji vršnjaci. Družio sam se i izvan akademije sa slikarima koji su bili nešto malo stariji, koji su tad taman završili likovnu akademiju. Išao sam u njihove ateljeje i razmišljao o tome kako stvoriti neku izložbu, kako stvoriti nekakvu suradnju, čak iz te pozicije studenta. Da, to je nešto što mi je iznimno važno. I to je nešto što je zapravo puno više me isklesala moj razmišljanje neko slikarstvo Akademija likovnih umjetnosti, moj boravak tamo, nego Filozofski fakultet. Jako malo sam zapravo iz Filozofskog fakulteta naučio, osim što sam dobio diplomu na koju zahvaljujem. Ja mislim da je Feđa potvrdio svoju diplomu i ovom knjigom i više od toga. Vas pozivam da kupite knjigu, da ju pročitate, da ju imate. Mislim da će biti važna i za 20-ak godina, nadam se. A također vas pozivam da se nastavimo družiti uz čašu vina. Hvala vam lijepa svima što ste bili, hvala još jednom Jagoru Bučinu, što ste bili kod nas i što ste bili.